Investitor Moro Hajdar Hodžić započeo je već odavno s radovima na Peskariji, obzirom kako je dobio sva potrebna rješenja i potvrde. No iz Ministarstva kulture su se predomislili te nam odgovorili na upit kako u suradnji s gradom Dubrovnikom i županijom obustavljaju realizaciju projekta. Danas novi šok od strane konzervatorskog odjela u Dubrovniku na adresu Županijske lučke uprave stiže rješenje o obustavi svih građevinskih radova. Hajdar Hodžić ističe kako je najzanimljivije u svemu što rješenje nije upućeno njemu kao investitoru. Navodi da je očevidom 9. travnja utvrđeno da građevinski radovi tamo se neke temelji betoniraju, neki beton je tamo ispod tih ploča i to se njemu ne sviđa i on je zabranio rad. Hajdar Hodžić naglašava kako je njegova tvrtka ovlašten investitor koji je 10. ožujka prijavio početak gradnje konzervatorskom odjelu. 8. ožujka je podnio zamolbu rekonstrukcije dimnjaka i zamjenu postojećeg šahta na Peskariji, a projekt odobrava gospodin Antun Bači iz konzervatorskog odjela. Gdje je kvaka sada? Kvaka je u tome da gospodin Srđan Čoro koji meni radi tamo, vođi radove, fenomenalan mladić, on tamo, ali on nema licencu Ministarstva kulture da radi, izvodi pravi nacrte, znači moraš imati licencu kao arhitekt da si već imao da bi mogao dobiti. Znači na osnovu toga VD pročelnik gospodin Bače ne smije izdati rješenje. Za konzervatorski odjel ima još brojna pitanja, većina njih je vezana za urede koji imaju u povijesnoj jezgri grada. Na željeznim nosačima kamene skale, da može zrak ulaziti. Evo malo bolji profil da se to vidi ovdje, malo, je li tako? I druga strana. Znači, mi imamo stalno svi, vjerovatno, koji je radio s konzervatorom, uvijek ćete dobiti onu u opisu, ako radite nešto u gradu, znači prozori, vrata, ariš, zeleno, piturano, ovako u stilu, jeli? Ne može biti drugačije, ja se slažem. Ali ta strojanica u Restićevoj konzervatora, šta ima? Aluminijska vrata. Hajdar Hodžić naglašava kako je na Peskariji postojeći beton samo zamijenjen novim, s obzirom da su temelji bili u lošem stanju. Do zaključenja ovog priloga vršitelj dužnosti pročelnice konzervatorskog odjela u Dubrovniku Antun Bače, koji isto rješenje potpisao, nije nam se javljao.